Veliki pozdrav za sve moje pratioce ekstra scene. Svi smo mi u životu imali jednog Selima. Kome smo vjerovali, a na kraju dobili nož u leđa. Ti si ništavilo, čudovište koje razara sreću. Ti si veliko zlo iz pakla. Nijedne moje suze, niti jedne riječi vrijeda nisi. Bio si mi brat, a sad si dušman. Sada si jedno ništa. Sada znam da si u mom životu uvijek bio jedno ništa. Ti ne znaš šta je ljubav. Ljubav nema rokove, ljubav nema trajanja, jer je vječna. Ljubav je činiti sretnima one koje voliš i kada umiriš. Ljubav je dijeliti sa voljenim sve. Ljubav je primiti udarac i metak za voljenog. Ljubav je ići protiv svih zbog voljenog. Ti nisi nikada volio. Ti si izdanak, otrovnog, korova. Ni njegovog jednog pogleda nisi vrijedan. On je moje sve. Njegova sreća je moja sreća, njegova tuga je i moja. Njegovo sve je moje, ti si ništa. On je zbog mene mnogo puta ulazio i ulazit će u vatru. Svima će se suprotstaviti. Suprotstavit će se svima. On diše za mene. On prati svaki moj pokret. On je duša moje duše. A ti nisi i nikada nećeš biti. Nikada. Ni sve daljine nas rastaviti neće. Naša ljubav je mi. Ne ja i on, mi, porodica, Kirimli. Zajedno, uvijek mi i naš zavjet. Jedino nas on može rastaviti. Jer smo mi, sve ostalo je ništa. Veliki pozdrav.